Iz dubine vapijem tebe, gospodine, gospodine, usliši glas moj. Neka pazi uho tvoje na glas moga vapaja. Ako se, gospodine, grijeha budeš spominjao, prije svega želim zahvaliti predsjedniku Hrvatskog narodnog sabora i predsjedniku HDZ-a Bosne i Hercegovine, kao i svim drugim čelnicima hrvatskih stranaka na pozivu da danas zajedno sa ministrima i zastupnicima u Hrvatskom saboru budemo gosti na zasjedanju Hrvatskog narodnog sabora, i to prvom ovakvom velikom skupu svih političkih stranaka, hrvatskih stranaka u Bosni i Hercegovini nakon općih izbora koji su održani u listopadu. Ja sam izrazito zadovoljan da su političke stranke u Bosni i Hercegovini nakon ovih izbora pokazale visoki stupanj zrelosti, da je došlo do formiranja institucija na središnjoj razini zaista brzo u usporedbi sa ranijim slučajevima. Čestitam Borjani Krišto, koja je postala i predsjedateljica Vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Veselim se i današnjem radnom susretu s njom nakon ovog uvodnog dijela sabora, i isto tako se veselim njenom prvom posjetu Zagrebu, koji će biti točno u sredini veljače, gdje ćemo dogovoriti čitav niz zajedničkih aktivnosti i napora kako unaprijediti odnose između Hrvatske i Bosne i Hercegovine. To govorim kao sada već 7. godinu hrvatski premijer, kao prijatelj Bosne i Hercegovine, čija vlada poštuje Bosnu i Hercegovinu, želim unaprijediti odnose sa Bosnom i Hercegovinom, poštuje sva tri konstitutivna naroda i sve druge građane koji žive u Bosni i Hercegovini, i zainteresirani smo i za njenu stabilnost, i za njen gospodarski rast, i za socijalnu sigurnost. Ali jednako tako i kao vlada koja je zaista kontinuirano činila sve da Bosna i Hercegovina dobije status kandidata za članstvo u Europskoj uniji, i bilo mi je drago biti na Europskom vijeću u prosincu kada smo donijeli tu odluku. Dr. Dragan Čović je bio predsjedavajući predsjedništvo Bosne i Hercegovine u veljači 2016. kada je podnesen zahtjev, i jako dobro zna koliko je truda učinjeno ne samo ovdje na internom planu u Bosni i Hercegovini, nego u radu sa brojnim članicama i institucijama Unije da se taj status dobije. Smatram da je to bilo jako dobro, Hrvatska je u tome dala svoj veliki doprinos. Ja čestitam na tom statusu, mi ćemo učiniti sve da vam pomognemo na sve moguće načine kako da Bosna i Hercegovina što prije ulovi korak sa drugim državama jugoistoka Europe koje su nešto u podmakloj fazi pristupnog procesa u Europsku uniju. Jednako tako, današnji dolazak na HNS prigoda je da damo snažnu potporu hrvatskom narodu kao jednakopravnom narodu u Bosni i Hercegovini, i drago mi je da se u ovoj deklaraciji koja će se usvojiti kaže da je Bosna i Hercegovina domovina i hrvatskog naroda u Bosni i Hercegovini, što je u potpunosti na tragu onoga što je sve političke stranke i hrvatska vlada i sve velike bitne političke stranke u Hrvatskoj stalno govore, i stoga želimo graditi upravo na toj temeljnoj premisi potporu hrvatskom narodu, i kada je riječ o identitetu, i kada je riječ o pravima, i kada je riječ o zastupljenosti koja je legitimna. I tu pozdravljam i ove iskorake i ono što je učinio visoki predstavnik Schmidt 2. listopada, gdje se osigurala jedna konfornija pozicija kada je riječ o Domu naroda na razini federacije. I upravo stoga pozivam sve političke stranke u federaciji da naprave taj drugi korak zrelosti, a to je da se i na razini federacije što prije formira vlada, jer je to ono što se očekuje, to je bila ta velika poruka međunarodne zajednice pa i Europe, a i Sjedinjenih Američkih Država, da trebamo vidjeti jednu funkcionalnu, skladnu Bosnu i Hercegovinu u kojoj će se svi osjećati dobro i ići naprijed, a Hrvatska će u tom procesu, kao što je sve ove godine, biti najsnažniji odmetnik i zagovarati. I zato sam izrazito sretan na ovako jednom pozitivnom ozračju danas mogu biti sa svima vama u Mostaru. Evo, drago mi je da danas i sunce nas je obasilo pri ulasku u dvoranu za redovito zasjedanje, 11. zasjedanje Hrvatskog narodnog sabora, i da danas imamo kao goste na našem saboru predsjednika Vlade Republike Hrvatske sa svojim suradnicima, kao najvećeg prijatelja Bosne i Hercegovine, naravno i Hrvatskog naroda Bosne i Hercegovini,
i sve ono što zajedno radimo zadnjih nekoliko godina, zadnjih 6 ili 7 godina, danas ćemo utkati i u naše zasjedanje, u našu deklaraciju, u dokumente koje ćemo donijeti, popratne demografsku strategiju, ali suštinska poruka je zajedništvo hrvatskog naroda, naš europski put, osigurati stabilnost, mir u Bosni i Hercegovini, euroatlantsku perspektivu Bosne i Hercegovine, naravno da imamo svoju potpunu ustavnu jednakopravnost i legitimno predstavljanje svim razinama vlasti kad je pitanje hrvatske narodnosti. Gospodine Čoviću, u deklaraciji, ono što sam ja uspjela pročitati, piše da ipak nije implementirana presuda u predmetu Ljubić, da se na to mora rad. S druge strane, Venecijanska komisija da je podržavala vaš prijedlog, mislim da je prošle godine. Da li će taj prijedlog biti zapravo razmatran u suradnji s partnerima, znamo da je rok 6 mjeseci? Naravno da će biti. Dokumenti koji imamo na našem današnjem saboru su nacrti, odnosno čitali radni materijal. Nakon svih rasprava, dopuna koji će danas biti na saboru, će biti usvojen kao takav. Ono što mi želimo je da u narednih 6 mjeseci, nakon uspostave izvršne vlasti na razini federacije, a to će biti u narednih 15 dana, vjerujem da ćemo stvoriti ambijent da riješimo pitanje i legitimnog izbora hrvatskog člana predsjedništva drugog mjesta po Ustavu gdje se štite kolektivno pravo. Pozdravljene su tamo smjernice, ono što ste potpisali sa SNS-om, odnosno strankama Osmorke. Evo, mnogo se špekuliralo o SDA na federalnoj razini, jel možete odgovoriti na to? Pa ja ne bi ništa špekulirao. Mi krećemo posao, završili smo razinu Bosne i Hercegovine, vijeća ministara, dom naroda ćemo postaviti naravno 2 tjedna razinu Bosne i Hercegovine, imati parlamentarnu većinu. Što se tiče federacije, već doma naroda smo riješili, već smo zašli dom, definirali dosta domova, vjerujem da ćemo mandatar imati pa idućeg tjedna i čitavu vladu nakon 15 dana. Po istoj koncepciji političkog saveza, dogovora, partnerstva, ja bih kazao, stranaka koji su potpisali sporazume vezano za federalnu razinu vlasti i za državnu situaciju. Da bi vas da sretna bila.